direktno iz Vojvodine posle završetka rata, veliki broj proteranih Srba, ali veliki broj Srba povratnika i dalje se suočava sa velikim brojem problema koji nisu rješeni. Mi smo iz toga razloga danas predali u Hrvatskoj ambasadi pismo hrvatskom premijeru Milanoviću u kome smo naveli 15 ključnih problema sa kojima se suočava stotine hiljada proteranih Srba i veliki broj Srba povratnika u Hrvatsku. To su oduzeta stanarska prava, to su oduzeta brojna druga imovinska, stečena i statusna prava, zatim dvostruki standardi u suđenjima za ratne zločine, daleko stroži za Srbe, daleko blaži za Hrvate, zatim česta hapšenja Srba u cilju njihovog zastrašivanja i odvraćanja da dolaze u Hrvatsku ili da slobodno putuju van Republike Srbije, zatim civilizacijsko pitanje, pitanje nestalih lica. Nažalost, u Hrvatskoj dalje nema političke volje da se barem ekshumiraju posmrtni ostaci Srba sa poznatih grobnih mjesta. Mislim da mi čitavo vreme od završetka rata 1995. godine do danas ne vidimo stvarno političku volju u Hrvatskoj da se pronađu pravična i trajna rješenja brojnih problema sa kojim se suočavaju proterani Srbi i Srbi povratnici. Mi smo zbog toga i u pomenutom pismu koje smo danas predali u Hrvatskoj ambasadi premijeru Milanoviću tražili da konačno ova vlada Hrvatske pokaže stvarnu političku volju da se ovi navedeni problemi riješe. Jasno smo istakli da smatramo da je dijalog jedini način rješavanja tih problema i tražili od premijera Milanovića da konačno vlada Hrvatske počne kroz dijalog sa vladom Srbije da sprovodi jedan veoma važan međudržavni sporazum, to je Bečki sporazum o sukcesiji, posebno aneks G toga sporazuma koji se zove privatna svojina i stečena prava. Također, mi u svojim aktivnostima ističemo i probleme proteranih Srba iz područja Federacije BiH, također pitanje velikog broja kuća koje još uvijek nisu obnovljene, pitanje naknada štete za svu uništenu, oštećenu i nestalu imovinu. Problemi su veliki, mi smo htjeli na ovaj dan, svjetski dan izbjeglica, da ukažemo i našoj javnosti i vladi Hrvatske i međunarodnoj javnosti da ne smijemo zaboraviti najveće žrtve ratova na području Jugoslavije, a to su protjerana lica.